Pa evo, čekao sam dva mjeseca od onih prvih optužbi, odnosno od one javno prikazane poziva Nikole Grmoje da dokažem da nikada nisam bio u Slovenskoj i to na poligrafu, pa da onaj tko, za kog se pokaže da laže, da će se povući iz politike. Nakon što sam to dokazao, ne na jednom, nego na dva poligrafa, nije se ništa dogodilo. Gospodin Grmoja, koji ću nastaviti u tiskovne konferencije zvati Matkom, po jednom denuncijatoru koji je u vrijeme osnivanja Hrvatske demokratske zajednice crtao meta na čela i meni, ljudima koji su zajedno sa predsjednikom Tuđmanom osnivali Hrvatsku demokratsku zajednicu, ali na temelju, dakle, politička denuncijacija, ali na temelju istine da smo bili protiv Jugoslavije, da smo želili samostalnu Hrvatsku, ovaj Matko je gori od ovog Matka zato što on to radi lažima, lažim optuživanjem, denunciranjem i upornom ponavljanjem neistine. Dakle, Matko nije otišao iz politike, nema ni časti, ni dostojanstva, ni poštenja, ne drži ni do svog imena, a kamoli do prezimena, i s time sam se donekle pomirio. Međutim, odmah sam reagirao i rekao da ako bilo koji zastupnik, drugi zastupnik Mosta, jer s Matkom se više ne možemo ni u šta kladiti i pružati ruku jer on do toga ne drži, želi ponoviti bilo koju Matkovu tvrdnju da sam spreman po istom modelu na bilo koje pitanje koje Matko iznio nakon toga odgovoriti, ići na poligraf i po istom modelu, ako se pokaže da ja lažem, da ću ja napustiti politiku, ako se pokaže da taj idući zastupnik Mosta laže, da se on povlači iz politike i da sam spreman ići do zadnjeg zastupnika Mosta. U dva mjeseca nije se pojavio ni jedan junak iz Mosta da to napravi, niti jedan, iako sam ih pozvao javno i na tiskovnoj konferenciji i sa saborske govornice, a neke sam i osobno pozvao da to učine, odgovor je bio da se oni u to ne žele miješati. Sada smo danas čuli da je Matko ponovo iskoristio saborsku govornicu da ponavlja laži. Ja bih molio, ako može, da se podijeli rezultati poligrafskog ispitivanja. Može meni jedan. Dakle, Matko je rekao, nakon što sam mu pokazao da laže što se tiče mojih odlazaka u klubu Slovensku, i ne samo da sam pokazao da tamo nikad nisam bio, nego sam na poligrafu pokazao da za postavljanje tog kluba nisam ni znao do izbijanja te afere, i to su svi novinari dobili, on je rekao sljedeće. Ako želi Kapulica, povećavamo ulogu. Dakle, ako se pokaže da on nema nikakve veze sa Puklinom i sa ovom pričom, a ne može se pokazati, jer USKOK-ovi istražitelji imaju SMS poruke da se Kapulici ne isplati, tako da se Kapulici ne isplati uopće otići na toj poligraf, ja ne samo da ću se povući iz politike, ja ću se povući iz javnog života i ispričati Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Dame i gospodo, upravo ste u ruke dobili rezultate poligrafskog ispitivanja u kojem vam jasno stoji kao zaključak da nemam nikakve veze s novcem koji je pronađen u stanu Gorana Puklina, da nisam iskoristio svoj utjecaj pri zapošljavanju Željka Fadljevića u Hrvatsku lutriju, da nemam prikrivenih udjela u niti jednoj tvrtci i da nisam znao da Goran Puklin kod sebe drže veće količine novca. E sad, što nakon ovoga? Što nakon ovoga? Kad čovjek laže, pa mu se dokaže da laže, pa onda nema toliko poštenja da izvrši ono što je pred kamerama obećao, na čemu je insistirao. Nisam ja ovu temu inicirao, niti sam ja predložio poligrafsko istraživanje. On je to napravio, ja sam mu pokazao da lažem. Ponaša se kao da se ništa nije dogodilo. Tada ponavlja te laži,
prema ovoj njegovoj izjavi, on se treba povući ne samo iz politike, nego iz ukupnog javnog života. Mislio sam ostaviti taj prostor da sudjeluje u javnom životu, pa da sudjeluje u ovim nekim karitativnim programima humanitarnog karaktera i tako dalje. Zašto čovjek to ne bi radio? Ali, na temelju ove njegove izjave koje je dao prije dva mjeseca, mislim da bi bilo u redu da se tad povuče apsolutno iz političkog života i iz javnog života Hrvatske. Jer u javnom prostoru Hrvatske laže i neistine koje generiraju zastupnici Mosta su toliko enormni i učestali da zagađuju hrvatski politički prostor, da brišu crtu između istine i neistine, a taj koji gradi svoju politiku i svoj rejting na lažima, lažnim tvrdnjama i konstrukcijama, i za njega, i za hrvatske građane bi bilo puno korisnije da ne sudjeluje u političkom životu. Otvoren sam za sva vaša pitanja. Pa, gledajte, ja sam mislio stati sa Grmojom i, naravno, pozvao sam sve druge zastupnike da pokažu da vjeruju svom predsjedniku kluba zastupnika i glavnom tajniku svoje stranke i da ponove bilo koju od ovih njegovih tvrdnji koje on i danas iznose. Svi su to odbili. Svi su to odbili, ali evo, ako se to svelo onda samo na Grmoju, ako te teze zastupa samo Nikola Grmoja, onda mislim da bi i vi njega trebali pitati što sad, ne mene, nego njega. Ono što bi bilo pošteno, jer je, evo i danas Nikola Grmoja za saborskom govornicom rekao da oni ne samo da govore, da oni rade i ostvaruju, da ostvari ovo što je rekao više puta i da se povuče iz politike. A minimum koji se nakon ovoga treba dogoditi, da Nikola Grmoja, jer on opet neće, naravno, ni nakon ovoga, htjeti ispuniti ono što je rekao, da Grmoja više ne obnaša bilo koju čelnu dužnost, bilo kojem saborskom tijelu Hrvatskog parlamenta. Jer je to duboko kompromitirano, jer mi ne znamo s kim on surađuje, mi ne znamo na temelju čijih informacija, odnosno dezinformacija ovo on izvodi, koje su to interesne grupacije, koje su to vrste obavještenog pozivanja koji nama, jedan istaknuti saborski zastupnik, koristeći svoju poziciju predsjednika vijeća, antikorupcijskog vijeća, koristi i truje medijski prostor i denuncira ljude i vodi politiku koja ne vodi ničem dobro. Jeste ga spremni tužiti za koje? Pa razmislit ću ozbiljno o tome, jer očito da u normalnim okolnostima mislim da to ne bi bilo potrebno. Ali, ako se ne povuče iz politike javnog života, razmislit ću ozbiljno o tome. Naravno, ta tužba koja je pokrenuta dovršit će kad Nikola Grmoja više ne bude u saborskim klupama, ali evo, ako ne bude druge, možda ja posegnem i za tim sredstvom. Hvala. Mislim, ako je bilo šta nejasno, ja sam spreman objasniti, ali sve vam tu piše. Crno na bijelo. Dva mjeseca sam čekao ovaj trenutak, nadao sam se da će bilo koji zastupnik iz Mosta solidarizirati se, ići za svojim predsjednikom kluba i ponoviti bilo što od onoga što on rekao, to se nije dogodilo. Prema tome, ostalo je sve na Grmoji, njegovom poštenju, njegovoj časti, njegovoj savjesti, a sad ćemo vidjeti ili ima išta od toga.